Има и два прения за обича. Nakon što smo izgubili dijete, stvari više nisu dobre, Lu. Svoju devetu knjigu u priču o cjeloživotnoj ljubavi i strasti, žudnji i rastancima Mani Gotovac posvetila je drugom suprugu. Te njezini posljednji roman predložak je istoimene predstave koja je sinoć premijerno izvedena u HNK Ivana Plemenitog Zajca. Jako sam dirnuta, vrlo emotivna predstava, jako lijepo, evo. Mani, uvijek bila i ostala. Riječ je o ljubavnoj priči Luvi Luz. Njih glume je Tanja Smoje i Janko Popović-Volarić. U predstavi su ljubavnici i supružnici koji se nakon godina zajedničkog života razilaze pa ponovno sreću u nekoliko navrata, ostajući povezani do kraja. Autobiografska fikcija, dakle, ono oslanja se naravno na njen život, ali nije do kraja. Pa mi smo tako pristupili i dramatizaciji u smislu da igramo zapravo junake iz njenog romana, a ne nju samu, odnosno njenog partnera životnog, a zapravo je priča, neka ljubavna priča koja se temelji na njihovom životu. Krenuli smo iz toga da to nije Mani, naravno da je njen tekst, da je djelomično i njena priča iz života, a onda se nešto dogodi da kad u nekim trenucima vidiš Tanju, vidiš Mani, a nije se to radilo. Tako da tu ima i neke čarolije, a mislim da su to živi likovi za sebe, ali znamo otkud potječu, recimo. Venecija je žena. Ona mi obeća je dati odgovor na pitanja. Predstava je izvedena u spomen na Mani Gotovac, prvu ženu intendanticu u povijesti Hrvatskog kazališta. Nakon Splitskog na čelu Riječkog kazališta je bila od 2003. do 2007. godine. Rastanci od Mani Gotovac, jedna je stvar roman, to je jedna vrsta umjetnosti. Adaptacija je druga vrsta umjetnosti, a onda kad se sve to diže, kako mi to kažemo, 3D, to je potpuno druga kazalište, treća vrsta umjetnosti. Imamo 50 i nešto kratkih scena, što je u kazalištu jako teško izrežirati. Malo imamo filmičnih rezova, koristimo kazališna sredstva, malo smo u žanru musical, romantični musical bez pjevanja. Premijeri je prisustvovala i kći Mani Gotovac. Kazalište, kako me mama učila, je ljubav između gledatelja i glumaca, redatelja, scene. A ja sam vam tu u dvojnoj ulazi. Ja gledam kao dupla publika. Ono što je trenutno na sceni i ono što je bio dio nekog mog života. I zato je to nekakva dvostruka ljubav. Predstava je priča o cjeloživotnoj ljubavi, o najkompleksnijim i najsuptilnijim vezama među ljudima, koje nikad do kraja ne razumijemo, ali zbog kojih živimo.